Hrvatski radio, obrazovni program. Povijest četvrtkom. Je svibnja 1944. godine. U Moskvi vrhovno zapovjedništvo sovjetskih oružanih snaga Stavka sazvalo je konferenciju o daljnjem tijeku rata. Do tada Crvena armija nanijela je teške gubitke nacističkim oružanim snagama na jugu i sjeveru Istočnog fronta. Sada je red došao na središnji dio i na grupu Armija Centar, koja od početka rata na istoku od operacije Barbarossa nanijela najteže gubitke Crvenoj armiji. Konferencija nije bila brojna, Stavka je odlučila držati u tajnosti planove. Staljin i njegovi najbliži suradnici okupili su načelnika glavnog stožera, generala Alekseja Antonova i njegove najbliže suradnike, dva koordinatora Stavke, maršale Georgija Žukova i Aleksandra Vasiljevskog, te dva zapovjednika frontova koji su trebali izvršiti glavni udar, generale Konstantina Rokosovskog i Ivana Bagramjana. Na konferenciju je pozvan i general Ivan Černjahovski, ali on je bio bolestan. Konferencija je išla glatko sve dok se Rokosovski nije suprotstavio planu prema kojemu je njegov prvi bjeloruski front trebao na južnom dijelu ratišta napasti samo jednim pravcem. Stavka je planirala golemi proboj jednim smjerom na sjeveru i jugu ratišta. Nakon proboja ta bi dva golema prodora omogućila okruživanje njemačkih snaga. Rokosovski je tražio da mu se dopusti da izvrši dva prodora na jugu. To je bilo krajnje neuobičajeno, ali on je smatrao da Crvena armija treba biti fleksibilna u planiranju. Dva prodora potpuno bi izbacila njemačke snage iz ravnoteže. Konferencija je trebala dogovoriti obrise konačnog plana. Sada je dosta toga dovedeno u pitanje. Michael Jones u knjizi Totalni rat od Stalingrada do Berlina piše. Sastanak je bio dramatičan. Rokosovski je inzistirao na dva napada Crvene armije na južnom boku. Jedan kod Rogačeva, drugi dalje na jugu kod Paričija. Snažno su ga kritizirali. Dva mu je puta naloženo da napusti prostoriju i dobro razmisli o svom prijedlogu. Nakon svakog izlaska i povratka, on je snažno branio svoj prijedlog. Ustrajnost Rokosovskog svidjela se Staljinu, koji je napokon počeo uistinu slušati svoje generale. Sovjetski vođa je intervenirao, pohvalio Rokosovskog i dodao: "Ustrajnost zapovjednika fronte u ovoj raspravi pokazuje da je pažljivo promislio o organizaciji ove ofenzive i to je dobro jamstvo uspjeha." Prijedlog Rokosovskog bio je prihvaćen. Inzistiranje Rokosovskog na svom planu još više dobiva na težini kada se ima na umu to da je on 1938. zatvoren pod namještenom optužbom za špijunažu. Za vrijeme saslušavanja izbijeni su mu gotovo svi zubi. U zatvoru je ostao sve do 1941. i napada nacističke Njemačke na Sovjetski savez, kada je ponovno vraćen u Crvenu armiju. Kada su ga drugi put poslali da dobro promisli o svom prijedlogu, pratili su ga Molotov i Maljenkov, ljudi iz vrha partije i države. Oba su ga pitala: "Znaš li ti s kim se raspravljaš?" Rokosovski je bio ustrajan i na kraju glavni stožer prihvatio je njegov prijedlog. Konačni plan operacije ovako pisuje Michael Jones. Staljin je nazvao taj napad operacija Bagration, po Piotru Bagrationu, generalu iz plemičke gruzijske obitelji, koji je umro herojskom smrću boreći se protiv Napoleonove armije 1812. godine. Sovjetski vođa i sam Gruzijac nadao se da će zazivanje slavnog prethodnika donijeti dobru sreću operaciji. Bagration je sigurno bio ambiciozan. Prvo, operacijama proboja na njemačkim bokovima uništit će se koncentracije neprijateljskih snaga kod Bobrujska i Vitebska. Onda će sovjetske trupe brzo krenuti prema Minsku i odsjeći odstupnicu grupi Armija Centar. Tako je sovjetsko vrhovno zapovjedništvo planiralo uništiti cijelu grupu Armija Centar.
Za Bagration Crvena armija okupila armadu od 1.700.000 vojnika. Nacistička Njemačka na središtu Istočnog fronta imala je oko 800.000 vojnika. Crvena armija okupila je 24.000 topničkih oružja. Njemačke oružane snage imale su oko 9.500 komada topova. Najveći nesrazmjer bio u zrakoplovima i tenkovima. Crvena armija imala je za Bagration 6.834 zrakoplova i 4.080 tenkova i samohotki. Njemačke snage imale su 839 zrakoplova i 551 tenk. Stavka je smatrala da superiornost nije dovoljna. Plan je morao biti potpuno iznenađenje. Crvena armija pokrenula je do tada najveću operaciju maskirovke, prikrivanja položaja i namjera. Michael Jones piše. Svi pokreti trupa odigravali su se pod okriljem noći. Vozila su se kretala bez svjetala, orijentirala su se prema u bijelo obojenim znakovima pored puta i bijelim oznakama na prednjem i stražnjem kraju vozila. Brzina je bila ograničena, pretjecanje je strogo zabranjeno. Pokret je bio dopušten samo između 22 i 4 sata. U zoru sve su jedinice morale biti maskirane i u mirovanju. Po danu mogli su putovati samo automobili s posebnim dozvolama i svaka je armija imala pravo na njih samo stotinu. Poštovala se potpuna radio šutnja, osim one koja je trebala zbuniti neprijatelja. Trupe su se namjerno prevozile dalje od borbenih crta kako bi se zbunio neprijatelj, kao da se raspoređuju negdje drugdje ili odlaze na odmor ili popravak. Noću su se nastavljale grozničave pripreme. Vojnici su vježbali kretanje po močvarnom terenu, gradili posebne skije, splavi i sanjke za topove kako bi ih lakše mogli prevoziti po tom terenu i donosili su grede i drva kako bi u močvarama sagradili privremene putove za tenkove. Ponovno, dolaskom zore, sve bi te aktivnosti prestale. U noći 22. lipnja 1944. godine, na treću obljetnicu početka operacije Barbarossa, prvi Baltički i treći Bjeloruski front krenuli su u napad. Još će dva fronta sudjelovati u toj operaciji, prvi i drugi Bjeloruski. Početak operacije označila je silovita topnička priprema, koja je pokazala kako su se promijenili odnosi snaga na istoku. Njemačke oružane snage već su prvog tjedna Bagrationa vidjele da su suočene s nečim što se ne može zaustaviti. Michael Jones piše. Njemački časnik Hans Jürgen Hartmann sumorno je napisao. Jučer je neprijatelj došao do Orše i Vitebska. Borbena zona pomaknula se na zapad do Berezine, do Mogiljeva. Onda će Rusi nastaviti napredovanje do Minska. Moj Bože, kada će se to zaustaviti? Zašto se naš položaj, koji je godinama izdržao svaku oluju, svaki nalet, sada tako slama? Sovjetski vojnik Benjamin Fjodorov iz 77. gardijske pješačke pukovnije sjetio se. 1944. napredovali smo kao što su Nijemci napredovali 1941. Njemačko oslanjanje na utvrđena područja bilo je glupo. Osudilo je njihove trupe na smrt i zarobljavanje. Bili su laka meta. Naše topništvo i zračni udari jednostavno su ih razbili u komade. Nalet Crvene armije natjerao je njemačke oružane snage na bijeg. Cesta Mogiljev-Minsk bila je prepuna njemačke vojske koje se namjeravala izvući preko rijeke Berezine, preko jedinog mosta koji je ostao pod njemačkom kontrolom. Prizori oko mosta nalikovali su na prizore povlačenja Napoleonove armade 1812. Samo što su sada pored puta bili ostavljeni automobili, kamioni, čak i oprema poput tenkova i topova. Vasili Grossman ovako je opisao prizore koje je zatekao kada je došao u oslobođeni Bobrujsk. Kada smo došli u Bobrujsk, neke su zgrade gorjele, druge su bile u ruševinama. Do Bobrujska vodio je put osvete. Teško naš automobil pronalazi put među spaljenim i izobličenim njemačkim tenkovima i samohodnim topovima. Ljudi hodaju preko njemačkih leševa. Leševi, stotine i tisuće njih, pokrivaju cestu, leže u jarcima, pod borovima, u zelenom ječmu. Na nekim mjestima vozila moraju voziti preko leševa. Tako su gusto raspoređeni po zemlji. Ljudi su cijelo vrijeme zaposleni njihovim ukopom, ali toliko ih je da se taj posao ne može obaviti u jedan dan. I dan je iscrpljujuće vruć. Ljudi hodaju ili se voze držeći rupčić na nosevima.
Kotao smrti kuhao je ovdje, gdje se obavila osveta. Okrutna, strašna osveta nad onima koji nisu predali oružje i pokušali su se probiti na zapad. Crvena armija već u nekoliko navrata nanijela teške poraze njemačkim oružanim snagama. Uoči Bagrationa na jugu je razbila grupu armija Jug i oslobodila većinu Ukrajine. Ali Bagration je pokazao u kakvu se silu razvila Crvena armija. U svom naletu njezini vojnici, navikli na teške prizore, naišli su na nešto što do tada nisu vidjeli. Michael Jones piše. Tijekom nekoliko tjedana sovjetske trupe probile su se kroz Bjelorusiju i ušle u Poljsku. Crvena armija otkrila je 23. srpnja 1944. nacistički logor smrti u Majdaneku pored Lublina. Trupe druge tenkovske armije došle su u njega prve. SS je odveo većinu zatočenika, ali nije imao vremena uništiti logor. Bio je to prvi funkcionirajući logor smrti koji je Crvena armija zauzela netaknutog. U drugima, nacisti su imali vremena uništiti većinu dokaza. Ovdje nalet Crvene armije bio prebrz. Majdanek je zapanio osloboditelje. Politički komesar Vasilij Jeremenko, koji je bio s drugom tenkovskom armijom, izjavio je: "Kada smo vidjeli što je u njemu, osjetili smo da smo preblizu da poludimo." Sovjetski su vojnici teško mogli pojmiti što vide. "Našli smo skladišta prepuna predmeta od zatvorenika," rekao je novopromaknuti satnik Anatolij Mireško, "i gomilu leševa. Čitali smo o postojanju takvih logora, ali vidjeti ih u stvarnosti, to je nešto drugo." Mireškova 8. gardijska tenkovska armija došla je do logora nekoliko sati nakon druge tenkovske. Trupe su vidjele kako je ubijanje vršeno s kliničkom učinkovitošću. Krematorij je ostavio najveći utisak. Vojnici Crvene armije prolazili su pored njega u potpunoj tišini. "Peći su još bile tople," rekao je Mereško. Između 22. lipnja i 4. srpnja Crvena armija u Bagrationu uništila je grupu armija Centar. To je najveći poraz u njemačkoj vojnoj povijesti. 25 divizija jednostavno je zbrisano, zajedno s 300.000 vojnika. U tjednima koji će uslijediti, taj će se broj povećati za još 100.000 i tako nadmašiti gubitke kod Staljingrada. 17. srpnja ulicama Moskve provedeno je 57.000 zarobljenih njemačkih vojnika. Vodilo ih je 19 generala u punoj odori s odlikovanjima. Nakon njih hodalo je više od 1000 časnika. Iza njih hodalo je mnoštvo zarobljenih vojnika. Za njima vozile su cisterne s vodom koje su prale ulice Moskve kako bi se maknuo svaki trag njemačkih zarobljenika. U operaciji Bagration uništena je grupa armija Centar i oslobođena je Bjelorusija. Ali saveznici su tražili bezuvjetnu kapitulaciju nacističke Njemačke. Sovjetski savez i njegova Crvena armija bili su ti koji su htjeli prvi zauzeti, kako je sovjetska propaganda govorila, brlog fašističke zvijeri – Berlin. Put do Berlina bio je još dug. O njemu će biti riječi u sljedeće dvije povijesti četvrtkom. Naš sugovornik je dr. Robert Barić s Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. A zapravo, operacija Bagration je predstavljala prvi korak u cijelom nizu daljih napadnih operacija koje su otvorile put prema zauzimanju Berlina u travanj svibanj 45. godine. Ona je bila prva koja je pokrenula, dakle, taj prvi kamenčić, ali ne i posljednja, jer posljednje je uslijedio cijeli niz drugih operacija. Recimo, posebno važna je operacija generala Ivana Konjeva u Ukrajini, strateška napadna operacija sa Lvov-Sandomirec. Ona je, dakle, pokrenula dalje između ostalog i iduću operaciju koja je bila na kraju dovela do izbacivanja Rumunjske i Bugarske rata, ali ona je dovela i do toga da se pokrene, dakle, strateška napadna operacija Lublin-Brest, koja predstavlja zapravo neku ruku nastavak početne operacije Bagration, usmjerene, dakle, borbi u istočnoj Poljskoj. I pazite, ta operacija dan danas je po mnogo čemu kontroverzna, mada je ona zapravo kasnije predstavljala izravni uvod, dakle, u stratešku napadnu operaciju Visla-Odra, jer su u njoj zauzeti ključni prijelazi preko rijeke Visle i Narev u Poljskoj.
Zašto je ona kontroverzna? Zato što je ona povezana sa izbijanjem Varšavskog ustanka 1. kolovoza 1944. godine i pitanjem da li je Crvena armija mogla spasiti Varšavu od nacističke odmazde. To je pitanje bilo jako, jako otvoreno u... O njemu se raspravlja godinama i manje više tu se radilo o jednoj vrlo složenoj geopolitičkoj igri oko budućnosti Poljske koju je igrao i Stalin i poljska vlada u izbjeglištvu u Londonu i naravno Churchill i Roosevelt. Naravno da Stalinu nije odgovarao poljski pokret otpora pod kontrolom vlade u Londonu, dakle Domovinska armija, armija Krajova, ali s druge strane vojna komponenta te operacije dosta je dugo bila zanemarivana, Crvena armija je to mogla. Međutim, negdje kad je završio hladni rat, počeli su se javljati mišljenja da baš možda i nije tek tako mogla. To je recimo kasnije obrazložio David Glantz, njegov čuveni ovaj članak u Žurnalu slavnih military studies iz 2006. godine o ovoj operaciji. Doslovno kaže da je Crvena armija bila u tom trenutku toliko iscrpljena i da je imala drugi strateški cilj, te da Varšava zapravo nije bila ni cilj. Kako se vide stvari, Stalin je mogao spasiti Varšavu, ali to bi dovelo u pitanje cijeli niz ovih strateških napadnih operacija i krajnji cilj njegovog djelovanja, poraz nacističke Njemačke i ostvarivanje pune kontrole nad istočnom Europom. U ljeto 1944. Sovjetski savez svodio račune ne samo s grupom Armija Centar. Sjeverozapad istočnog fronta, grupa Armija Sjever, odgovorna za opsadu Leningrada i Finska, bili su visoko na listi prioriteta. Osigurati sjeverni bok prije Bagrationa bilo je ključno. Grupa Armija Sjever imala je 47 divizija u svom sastavu. Ona je održavala kopnenu vezu Njemačke preko pribaltičkih zemalja s Finskom i Švedskom. Grupa Armija Sjever uspjevala je zadržati dio položaja u pribaltičkim zemljama, ali to je ostavilo Finsku da se sama suoči s Crvenom armijom. I s finskim oružanim snagama Crvena armija imala je starih neriješenih računa. Oni su na naplatu došli u ljeto 1944. John Erickson u knjizi Put prema Berlinu piše: trenutak da se pritegne Finska konačno je došao. Prvi napadi u lipnju, iako su na kraju obuzdani, doslovce su potpuno iscrpili finske rezerve. Tako je maršal Mannerheim izvijestio Hitlera i nakon mjesec dana neumornih udara situacija je postala očajna. Finci su se žestoko borili kako bi zatvorili svaki put i prolaz između dvaju velikih jezera, ali bila je to izgubljena bitka. Sovjetske trupe bušile su finsku obranu koja je postala sve čvršća kako se približavala granici. Crvena armija udarala je po Fincima kako bi zatražili primirje i odrekli se oružanog bratstva s Njemačkom. Već 28. srpnja predsjednik Finske, Riti, pojavio se u finskom stožeru kako bi obavijestio Mannerheima o svojoj odluci da da ostavku i molio je maršala da preuzme predsjedništvo. Predsjednik Riti dao je ostavku 1. kolovoza i Mannerheim je preuzeo tu dužnost, odlučan da izvede Finsku iz rata. Iako je Keitel pojurio u Finsku 17. kolovoza i obasipao odlikovanjima Mannerheima i Heinrichsa, očajan da Finsku ostavi u ratu, njemačko-finski sporazum bio je osuđen na propast. Kolovoza 1944. finski predstavnik u Štokholmu obavijestio je sovjetsku veleposlanicu Aleksandru Kolontaj da Finska traži pregovori o primirju. Primirje je brzo sklopljeno. Finska je znala da otpor nema smisla. 23. kolovoza u Rumunjskoj došlo je do državnog udara. Rezultat je bio izlazak Rumunjske iz rata. Njemačka je izgubila još jednog saveznika. Rumunjska je također NATO bila potaknuta sovjetskim naletom u ljeto 1944. U nekoliko sati u tom naletu Crvena armija slomila je njemačko-rumunjske obrambene položaje. Sada je došao red na centar istočnog fronta. Tu će se spominjati frontovi. Prvi bjeloruski front, prvi ukrajinski front. To vam je specifična, dakle, ruska, odnosno sovjetska vojna organizacija, vrijedi i danas, gdje postoji takozvani teatar vojnih dejstvi, odnosno teatar područja vojnih djelovanja. To je doslovno vrlo ogromno područje koje obuhvaća po širini dubini ne stotine, nego čak i tisuće kilometara. I ono je podijeljeno, dakle, u ratu, to je na frontove koji su ratnodobna formacija, koji se organiziraju, koji ulaze u sastavu armije, kao najviše operativne formacije, operativne razine ratovanja, ili čak grupe armija plus dodatne divizije, i one imaju u operaciji
točno određenu zadaću operativno-strateškog značenja, kao što je bilo ostalo u ovoj Lublin-Brest operaciji, i tako djeluje. To je dakle, kad se govori o frontovima, to nije neka linija dodira između zračnih snaga, nego doslovno jedna specifična vojnička formacija, najviša po svom sastavu u okviru ruske vojske. Ona je nastala nakon Prvog svjetskog rata i do danas se zadržala. Proljeće 1944. istočni front protezao se u dužinu od oko 3000 km. Na sjeveru fronta je počinjala istočno od grada Narve u Estoniji, pa onda istočno od jezera Peipus i Pskov, pa preko okolice Vitebska, Orše i Mogiljeva do Mozira. Na jugu fronta se protezala zapadno od Kovela i onda tokom rijeke Dnjestar do Crnog mora. Na tom golemom prostoru isticale su se dvije velike izbočine. Prva je nazvana Bjeloruski balkon sa središtem u Minsku, koja se zabijala duboko u sovjetske crte obrane, te druga na jugu, južno od Močvara Pripjat, gdje su se sovjetske trupe zabile u njemačke crte obrane. Prvo je Crvena armija udarila na jugu, gdje je bila koncentrirala 40% pješaštva i čak 80% tenkovskih snaga. Cilj je bio osloboditi Ukrajinu i Krim. Kada je obavljen taj zadatak, počelo je planiranje Bagrationa. Cilj te operacije bilo je uništenje Bjeloruskog balkona i grupe Armija Centar. U tom naletu Crvena armija došla je do logora, o kojima su se mogle čuti samo glasine. Trupe Prvog Bjeloruskog fronta prvo su oslobodile Majdanek. 23. srpnja vojnici Prvog Bjeloruskog fronta došli su i do mjesta Sobibor i Treblinka. Majdanek nije bio uništen, ali Sobibor i Treblinka jesu. Tijela žrtava bila su spaljena, zgrade raznesene, tlo preorano. Ali vojnici Crvene armije našli su u Borovoj šumi pored Treblinke 40 preživjelih logoraša. S njima je Vasili Grossman obavio intervju. Tekst nastao na temelju tih intervjua objavljen je u studenom u novinama Znamja pod naslovom Pakao zvan Treblinka. Štedljivost, temeljitost i pedantna čistoća, sve su to dobre osobine mnogih Nijemaca. One se pokazuju učinkovitima kada se primijene u poljoprivredi i industriji, ali Hitler je iskoristio te osobine njemačkog karaktera na poslu činjenja zločina protiv čovječnosti. U radnim logorima u Poljskoj SS se ponašao kao da je posrijedi uzgoj cvjetače ili krumpira. Zgrade su sagrađene u apsolutno ravnim crtama. Breze posađene pored pijeskom posutih staza. Zvijezdani dalije rasli su na pognojenom tlu. Načinjeni su bazeni od betona za vodene ptice. Bilo je i bazena za pranje s udobno postavljenim stepenicama. Zgrada za njemačko osoblje, uzorna pekara, brijačnica, garaža, stanica za gorivo, skladišta. Logor Lublin-Majdanek i deseci drugih radnih logora, gdje je Gestapo planirao dugu i ozbiljnu operaciju, bili su organizirani prema istoj formuli, s malenim vrtovima, fontanama i betonskim cestama. Logor broj 1 postojao je od 1941. do 23. srpnja 1944. Preživjeli zatočenici bili su uništeni dok su mogli čuti udaljenu tutnjavu sovjetskog topništva. U rano jutro 23. srpnja stražari i vojnici SS-a popili su nešto rakije za hrabrost i počeli likvidaciju logora. Do večeri svi su zatočenici bili ubijeni i pokopani. U 6 tjedana Bagrationa i nastavnih operacija Crvene armije ona je izgubila 176.000 vojnika. Ukupno ih je u tim operacijama ona angažirala više od 2,3 milijuna. Ali predaha nije bilo. 18. srpnja 1944. pokreće se strateška napadna operacija Lublin-Brest sa jasnim ciljem, dakle napredovanje prema Lublinu i prema Visli, tako da se snagama Crvene armije Ukrajine, koje su sad kod Sandomireca, da potpora, a istovremeno da se osiguraju i mostobrani malo sjevernije od Sandomireca. To nije bila laka zadaća, trebalo je napredovati 180 do 200 km na području istočne Poljske, te osigurati zapadnu obalu Visle od očekivanih njemačkih protonapada. Rokosovski ovdje je imao značajne snage, imao je 6 armija i 2 konjička korpusa, mada to nisu bili s konjima, nego zapravo mehanizirane formacije. Ukupno je snage 410.000 vojnika, 1644 tenka i samohodnih topova, istina 91 od njih nije bio u operativnom stanju. Dakle, to je bila 70. armija, 47. gardijska armija, 8. gardijska armija, 69. armija, 2. tenkovska armija, koja će jako stradati, 2. gardijski konjički korpus, 7. gardijski korpus i 1. poljska armija.
Prilika je bila idealna, jer su protivničke snage bile sada jako, jako oslabljene. Tu ste bi imali njemački pješački korpus sastava druge armije, te dva korpusa iz sastava njemačke četvrte pancer divizije, ukupno 9 divizija s oko 100.000 ljudi i 290 tenkova. Dakle, glavna udarna skupina sovjetskih snaga, dakle to je bila 47. i 8. gardijska i 69. armija, koja je podupirana oklopnim mehaniziranim konjičkim snagama i sastava druge tenkovske armije i ovih drugih korpusa, dakle ona je raspoređena prema njemačkom 56. pancer korpusu smještenom zapadno od Kovela. Iako na papiru je to bila snažna njemačka formacija, jednostavno ona je bila strašno, strašno oslabljena, skoro da nije imala tenkova u svom sastavu. I sada je planirano, dakle, prvi početni napad 17. srpnja, to je demonstrativni napad koji treba odvući pažnju protivnika, dakle, na područje Ratnoa, sa ciljem odvraćanja pažnje i sa uvjerenjem da će glavni smjer napredovanja biti prema industrijskom gradu Zdjelce, koji je 60 km jugoistočno od Varšave. Međutim, glavni napad je, dakle, trebao biti prema Lublinu. Izveden je dan nakon ovog demonstrativnog napada i savršeno je uspio. To je bila baraža od 8335 topova i kačuša, nakon čega je 5 sovjetskih haubica u potporu 1465 zrakoplova doslovno razbilo njemačku obranu. U kotlu koja su stvorila 4 fronta Crvene armije, prvi baltički, prvi, drugi i treći bjeloruski, skoro se zaboravilo na front koji je mirovao. Pukovnik Arnold Gehlen, načelnik odjela vojne obavještajne službe Wehrmachta za istočni front, upozoravao je da je prvi ukrajinski front koji se nalazio južno od ovih operacija najopasniji. U oči Bagrationa smatralo se da će upravo on biti taj koji će prvi krenuti u napad. Taj front bio je prvi ukrajinski pod zapovjedništvom maršala Ivana Konjeva. On je zapravo bio najmoćnija sila koju je Crvena armija okupila u ljeto 1944. Imao je 900.000 vojnika, 900 tenkova, jurišnih topova, preko 6.000 topova i višecjevnih bacača, te 700 zrakoplova. Nasuprot sebe on je imao grupu armija Sjeverna Ukrajina kojom je zapovjedao general Jozef Harpe. Ta je grupa armija zaposjedala zadnji maleni dio Ukrajine u njemačkim rukama. Cilj prvog ukrajinskog fronta bio je Lvov, a nakon Lvova prodor prema Južnoj Poljskoj, Čekoslovačkoj i Šleskoj. Naletu prvog ukrajinskog fronta njemačke snage pokušale su se oduprijeti takozvanom elastičnom obranom. Trupe bi se povukle s prve crte kako bi smanjile prostor koji su branile. Onda bi s pripremljenih položaja u pozadini zadale niz protuudara koji su trebali iscrpiti napadača. Konjev je i zato imao rješenje. Njega je prvo primijenio zapovjednik 8. gardijske armije general Vasilij Čujkov, inače zapovjednik obrane Stalingrada. John Erickson piše. Nijemci ne smiju biti uzbunjeni dugim sovjetskim izviđanjem položaja. Udar mora biti odlučan i izveden bez velikog nagomilavanja snaga u pozadini. Streljački bataljuni djelovat će kao izviđački bataljuni uz potporu pješaštva i tenkova koji će čistiti mine. Uvodno bombardiranje bit će kratko, dugo samo 30 minuta. Uspjeh izviđačkih bataljuna dovešće u bitku glavninu snaga, bez daljnje topničke pripreme. Ali ako izviđački bataljuni budu zaustavljeni, baraža će se nastaviti za još sat i 40 minuta. Nakon nje će uslijediti glavni napad. Do početka kolovoza u toj operaciji prvog ukrajinskog fronta, znano je kao Lvov-Sandomirec, grupa armija Sjeverna Ukrajina odbačena je 200 km na zapad. Izgubila je više od 90.000 vojnika. Konjevljevi vojnici oslobodili su Lvov, glavni cilj, i zašli duboko u Galiciju, u Karpate. Koncentracija snaga bila je čak veća nego li na početku operacije Bagration. Napadni front pješačke divizije iznosio je kilometar, a u prosjeku po kilometru bojišta bilo je raspoređeno 365 topova, 83 tenka i samohodna topa. U svakom slučaju, do 21. srpnja 47. i 8. armija su došle do rijeke Zapadni Bug i time je sada njemačka obrana definitivno razbijena. Stavka to vidi i odmah Rokosovskom da je ključnu zapovjed za brzim prodorom prema gradu Lublin, ključnom komunikacijskom središtu koga sad treba zauzeti do 26. 27. srpnja. Zašto? Jer je ovim operacijama, prvo onim zavaravajućim napadom na sjeveru i ovim glavnim udarom u sredini prvog bjeloruskog fronta, južne snage su više štitile bok i djelovale zajedno s snagama Konjeva Ukrajini, jednostavno stvoren jaz između njemačkih postrojbi, njemački
Ruski 8. armijski korpus na lijevom krilu sada je odvojen od skupine armija Sjeverna Ukrajina i njegove postrojbe se povlače prema sjeveru, a na desnom krilu njemačke grupe armija Centar na području Brest-Litovska tamo. Istovremeno oklopne snage koje su bile na desnom krilu su prisiljene na povlačenje jugozapadno prema rijeci Visla. I sad je stvoren jaz veličine 100 km koje je trebalo svakako iskoristiti i Rokosovski sad jednostavno šalje glavninu svojih snaga 29. srpnja tenkovski korpus i sastava 2. tenkovske armije i kreću prema Lublinu i Visli. A 11. tenkovski korpus i 2. gardijski konjički korpus idu prema Lukovu zdjelcu radi zaštite sjevernog boka snaga. Do 25. srpnja Lublin je zauzet, premda je zapovjednik tih snaga general Bogdanov dva dana ranije ranjen u žestokim borbama koje su vođene u gradu zato što je pratio napredovanje snaga i ranio ga je njemački snajperist. U međuvremenu, prethodnica 2. tenkovske armije dolazi do rijeke Visla kod prelaza Debelin u Pulavi, to je drugi ključni prelaz, i zajedno sa prelazom kod Magnusevica sjevernije, odnosno kako kažu Njemci Varke, to će biti ta operativna osnovica koju su Sovjeti htjeli dobiti na svaki način. I sad dolazi do žestokog okršaja s njemačkim snagama koji su nastojali spriječiti stvaranje sovjetskog mostobrana preko rijeke Visle. Dakle, to je bila ta prva faza operacije koja je uspjela izuzetno dobro, ali tu sad počinje razbijanje koherentnosti sovjetskog napada. Na konferenciji zapovjednika Crvene armije održanoj u travnju 1940. godine Staljin je izjavio da je u modernom ratu topništvo bog. Od tog trenutka topništvo je u Crvenoj armiji nazivano bogom rata. Staljin je to izjavio znajući da je upravo koncentracija topništva u sovjetsko-finskom ratu koji je počeo 1939. dala Crvenoj armiji mogućnost da koliko toliko povoljno završi rat koji je tako loše vodila. Do ljeta 1944. godine topništvo Crvene armije postalo je strašno. Svaku ofanzivu najavljivala je dugotrajna salva topova, minobacača i višecjevnih bacača raketa. Uoči početka Bagrationa, 3. Bjeloruski front je na kilometar bojišta imao raspoređena 204 topa. Nasuprot tih snaga njemačka vojska mogla je rasporediti 2 do 3 topa po kilometru bojišta. Dva su sata sovjetski topovi uoči Bagrationa ispaljivali takozvanu dvostruku kotrljajuću baražu, dvije zavjese topničke vatre koje su prekopavale prve crte njemačke obrane. Te su se zavjese koordinirano kretale naprijed-nazad kako ne bi bilo predaha za njemačke jedinice. I nakon Bagrationa topništvo je bilo bitno, ali sada je ono moralo pratiti jedinice koje su napredovale desetke kilometara po jednom danu. Ali tu sada jača njemački otpor. I sada treba usredotočiti maksimalno te snage i zauzeti, napraviti te mostobrane. U međuvremenu stavki i Rokosovskom jasno da sad moraju zauzeti industrijski grad Zdjelce, dakle udaljen istočno od Varšave, pod svaku cijenu, jer to bio komunikacijski smjer između Varšave i Bresta, gdje su se njemačke snage povlačile. A osim toga, njemački otpor snagama na desnom krilu 1. ukrajinske armije bio još dovoljno snažan. I ako Njemci zadrže Brest, ne samo da će moći povući organizirano snage, nego će sad moći udariti u bok sovjetske 2. tenkovske armije, koja je dakle sad štitila sjeverni bok napredavanja Rokosovskog, i ugroziti dakle zauzimanje mostobrana na Visli. I zato je sada većina postrojbi, sovjetskih postrojbi, 70. armija, veliki dio 47. armije te konjičko-mehanizirana skupina, sada se šalje, mora poslati, umjesto da se dalje napreduje prema zapadu, sjeverno uz rijeku Vislu da bi osigurala ove mostobrane koje se nalaze sjevernije od Lublina. I sad se stvara 25. srpnja između ovih snaga i prethodnica 2. tenkovske i 8. gardijske armije koje dakle idu prema Zdjelcu, jaz od 40 km koji na 27. srpnja se proširio već na 50 km. I tako sada upravo 2. tenkovska armija i 8. gardijska armija koje su sad na sjeveru moraju držati širu liniju bojišta od originalno predviđene i to bez potpore topništva i pješaštva. I time je sad propuštena prilika, doslovno njemačke snage u sjeverno-južnom Uharše su tada bile još jako, jako oslabljene, nisu se uspjele organizirati. I tada Rokosovski donosi riskantnu odluku da glavninu snaga, dakle, za osnaje na jugu kod ovih mostobrana za koje se sada bore, a 2. tenkovska i 8. gardijska armija morat će samostalno napredovati duž rijeke Visle prema Varšavi. A što znači samostalno? To znači da neće imati u svom sastavu mehanizirane i
topničke snage koje će davati potporu. Tenkovske armije su bile napravljene za brzo napredovanje, ali uz minimalno pješaštvo i topništvo. Zato u jednoj tenkovskoj armiji bila su dva tenkovska korpusa i jedan mehanizirani korpus. Ali tenkovski korpusi su sami, ovi su povučeni dolje i to je bila riskantna odluka, posebno zato, još pri tome je rečeno da trebaju krenuti prema, dakle, još trećem prijelazu kod Bagnjuseva, odnosno sovjetska snara koristila je njemački naziv Varga. Dakle, to je bilo jako puno posla za te tenkovske snage koje sad više nisu bile kompaktne. Da, imalo je puno tenkova, ali malo potpore. Postojao je jedan rod koji je bio važniji od boga rata, topništva. Bili su to tenkisti Crvene armije. Panciri Wehrmachta predvodili su nalet na Sovjetski savez. Na tenkiste Crvene armije pao je zadatak da slome nacističke oružane snage. Brandon Schechter u knjizi Vojničke stvari, povijest Crvene armije u Drugom svjetskom ratu kroz predmete, piše. Posade tenkova morale su biti obrazovane da svladaju komplicirani stroj i dovoljno predane dužnosti da im se povjeri da samostalno djeluju. Pješake ili topnike mogli ste pod budnim okom zapovjednika prisiliti da ispune svoju dužnost, ali posada tenka često je bila sama na neprijateljskom teritoriju, gdje volja i dovitljivost članova posade sami nisu mogli biti dovoljni da sačuvaju dragocjeni komad opreme od pada u neprijateljske ruke. Također nije bilo načina da se evakuiraju ranjenici iz tenka i borbena pravila za oklopne i mehanizirane trupe iz 1944. jasno su nalagala da svaki vojnik u posadi, ako je ranjen, mora napregnuti sve snage i nastaviti se boriti. Tenkovi su bili ključno oružje Crvene armije u ratu koji je Stalin nazvao ratom motora. I ljudi koji su bili njihove posade morali su biti predani do te mjere da ne samo da budu spremni izgorjeti živi u njima, već da pretvore čudovišni komad čelika u besprijekorno funkcionirajući stroj. Nijedno oružje nije bolje ilustriralo geslo Crvene armije: strojevi bez ljudi su mrtvi. Jedno od ključnih pravila koje je Crvena armija naučila u Drugom svjetskom ratu bilo je to da tenk ne ratuje sam. Samo združeno djelovanje pješaštva, samohodnih topova i tenkova uz potporu zrakoplovstva moglo je dati najbolje rezultate. U Poljskoj Crvenoj armiji dogodilo se to da su tenkovi ostali sami. Pored toga, njemački otpor bio je sve čvršći. Cilj je bio zapravo zauzimanje varšavskog predgrađa Praga, nakon čega bi se nastavio dalje udar prema sjeveru, dakle zauzimanje prijelaza preko rijeke Narev kod Zegriza i Seroka, te daljeg napredovanja je zauzimala rijeke Visle južno kod Modlina sjeverno i južno kod Magnjusevica. Dakle, da je to uspjelo, sve njemačke komunikacije u trokutu Visla, Narev, Bug, Rijeka bi bile presječene i spriječeno njihovo povlačenje prema Varšavi. Obrana Varšave u takvoj situaciji bila bi nemoguća i njemačke snage bi se morale povući. I sada druga tenkovska armija je u problemu. Ona to mora uraditi, ona je iscrpljena, ali to mora uraditi. Posebno kad je stavka u ponoć 28. srpnja Rokosovskom dala, potvrdila ove zapovjedi i rekla da se napad treba širiti prema Varšavi, ali ne za zauzimanje Varšave. Sada dolazi utrka za Zdjelce i teške borbe oko Zdjelca koje će na kraju sovjetske snage i zauzeti krajem srpnja, ali će to platiti vrlo teškim gubicima jer to je bila doslovno utrka njemačkih i sovjetskih tenkova, a iako su Sovjeti imali zračnu nadmoć nad tom bojištu, oni nisu imali taktičku zračnu nadmoć i doslovno su snage njemačke Luftwaffe smještene oko Varšave, doslovno mislim da su uništa 45 do 50 tenkova sovjetskih u par dana, koliko se zna, a vjerojatno su gubici i veći bili. 29. srpnja stavka sada ponovno šalje novu zapovjed koji naglašava potrebu zauzimanja svih mostobrana preko rijeke Visle, pri čemu naravno zapovjednici svih snaga na terenu dobivaju slobodne ruke kako da to ostvare. Druga tenkovska armija već je, dakle, 27. srpnja započela navečer samostalno djelovanje prema Varšavi. Dakle, plan generala Kradzijevskog koji je zamijenio generala Bogdanova koji je ranjen, bio je, dakle, napravljen na tri tenkovska korpusa, 16. i 8. gardijski tenkovski korpus, te treći korpus, raspoređenih jedan do drugog linijom zapad-istok prema sjeveru. Međutim, problem je bio da su snage druge tenkovske armije bile prepolovljene, sveđene otprilike 300 tenkova. Idući dan je probijena slaba njemačka obrambena linija i time je presječen linija dodira između njemačke druge i devete armije. Deveta armija se tek formirala. Te 29. srpnja tri oklopna korpusa prelaze autoput Varšava-Zdjelce.
tenkovski korpus napreduje prema Visli, prema predgrađu Praga, ali njegovo sada napredovanje zaustavlja njemačka 73. pješačka divizija. 8. gardijski korpus napreduje prema Okunjevu, minimalni otpor, a na desnom krilu 3. tenkovski korpus koji će strahovito stradati, koji će biti uništen zapravo, brzo napreduje i 30. srpnja dolazi do Radzimina, dakle 15 km sjeveristočno od Varšave. Dan kasnije će zdjelce biti potpuno osiguran nakon teških borbi i sad su se sovjetske snage našle duboko u pozadini, nedaleko od ovih ključnih prijelaza preko Visle i Nareva, sjeverno-južno od Varšave, i sada dolazi do preokreta u korist njemačke strane. Do 1944. godine stavka i zapovjedništvo Crvene armije postali su brutalno djelotvorni u provedbi rata. S druge strane, njemačko vrhovno zapovjedništvo sve lošije uspjevalo uopće shvatiti što se sprema na ratištima, posebno istočno. Albert Speer, ministar naoružanja i ratne proizvodnje, smatrao je da je nacistički vođa Adolf Hitler u drugoj polovici rata bio uglavnom u stanju autosugestivne euforije. I u toj drugoj fazi rata Hitler je bio uvjeren da je pobjeda moguća i da je samo potrebna volja da se ona ostvari. Sve što je potrebno, govorio je Hitler, je to da pokažemo neprijatelju da on ne može pobijediti. Bez Staljinove fanatične odlučnosti, Rusija bi kolabirala u jesen 1941. govorio je Hitler. Gospodo, završio bi on svoj govor, volja uvijek pobjeđuje. U 7. tomu edicije Njemačka i drugi svjetski rat, koji nosi naslov Istočni front 1943-44, Karl Heinz Freiser donosi ove riječi Percya Ernsta Schramma, časnika koji je vodio ratni dnevnik Wehrmachtovog operativnog stožara. U svakoj situaciji on je naglašavao snagu volje kao odlučujući čimbenik. To je bio odraz njegovog nakupljenog iskustva revolucionarnog uspona na vlast. Mislio je da će, ako ikada nauči razmišljati kao časnik glavnog stožera, nakon svakog koraka morati stati i izračunati nemogućnost dostizanja sljedećeg koraka. Sukladno tome zaključio je, on nikada i ne bi pokušao doći na vlast, jer na temelju objektivne kalkulacije on i ne bi imao nikakve šanse doći na vlast. Umjesto toga, Hitler je bio vođen načelom koje je Schramm nazvao efektom lavine. Na početku nacionalsocijalističkog pokreta on se borio za svoje ideje sa stotinom sljedbenika, sve dok na kraju nije uspio okupiti stotine, tisuće i na koncu milijune za svoju stvar. Vjerovao je u zakon zamaha. Usprkos katastrofi u Bagrationu i drugim navalnim operacijama Crvene armije, nacistička Njemačka nije namjeravala odustati od obrane. Hitler je to sažeo u ove riječi. Borit ćemo se usprkos svim gubicima, sve dok se, kako je to jednom rekao Fridrih Veliki, neprijatelj ne umori od borbe. Sada njemačko zapovjedništvo donosi odluku da se mora uspostaviti nova obrambena linija uzduž rijeke Visla i spriječiti dakle uspostavljanje sovjetskih mostobrana. Dakle, od Pulavija, dakle dodir sa skupinom armija Sjeverna Ukrajina njemačkom, do Varšave, te dalje istočno duž rijeke Visle radi povezivanja sa desnim krilom njemačke druge armije. 5. srpnja njemačka 9. armija, koja je tad postojala samo na papiru, dobiva zadaću uspostave onaj uništen borba kod Bobrujska i ubrzano se reformira da bi se popunila gotovo prazni prostor između Zdjelca i Varšave. I sada Njemci šalju vrlo sposobnog zapovjednika, dakle feldmaršala Waltera Modela, i sada dolazi do slanja 5 njemačkih pancer divizija u okviru 39. pancer korpusa, koji su sad hitno dovedene pred Varšavu. Dakle, već u podne 28. srpnja 3 sovjetska tenkovska korpusa počinju se sukobljavati sa prethodnicom njemačke pancer divizije Hermann Göring i njemačke 73. pješačke divizije, koja je zapravo bila u dobrom stanju, jugoistočno od Varšave. Vode se teške borbe u noći 28. do 29. kolovoza, ali ipak 29. kolovoza sovjetske snage probijaju njemačku obrambenu liniju kod rijeke Visla, južno od Volomina, koju držala 73. pješačka divizija. I ne mogu dalje. Druga tenkovska armija je suviše iscrpljena, a nije mogla dobiti pomoć od 47. armije i konjičko-mehanizirane skupine koje su angažirane dalje na prelazima onim na jugu, a još i drže liniju Zdjelce Bijala-Podolska dužine 60 km. Sada dolaze još dodatne dvije SS pancer divizije, 5. SS divizija Viking i 3. SS divizija Totenkopf, koje su odmah poslane kao pojačanje njemačkoj 9. armiji.
čemu je bila velika prednost tih njemačkih oklopnih divizija koje su bile svježe, ali vidite, one su imale integrirano u svom sastavu borbenu potporu, dakle inženjerija, mehanizirano pješaštvo, protutenkovski topovi i to je bilo ono ključno. Ono što je nedostajalo sovjetskim snagama koje su morali oslanjati na potporu, Njemci su imali. I sada dolazi pokušaj Rokossovski da se zauzme grad Volomin 20 km sjeveristočno od Varšave. Vrlo brzo pokazalo se da ovaj plan neizvediv. 8. gardijski tenkovski korpus uspio doći do grada Sulevojek, udaljenog 18 km istočno od Varšave, nakon čega jednostavno morao je preći obranu. 3. tenkovski korpus je dakle naletio na niz njemačkih napada i protuudara na području Volomina, te se i sam našao u ozbiljnoj situaciji, iako je došao samo 5 km od mostova na rijeci Narev sjeverno od Varšave. Do kraja srpnja 1944. Crvena armija već je nekoliko tjedana napredovala. Njezine trupe uništile su grupu Armija Centar i prodrle stotine kilometara na zapad. 2. kolovoza njemačke trupe po prvi će puta od početka rata na istoku na njemačkom tlu doći pod vatru sovjetskog topništva. Pored grada Širvinta u istočnoj Pruskoj, 142. topnička brigada Crvene armije naciljaće prvi puta njemačke jedinice na njemačkom tlu. Ali taj vrtoglavi prodor sve više iscrpljivao Crvenu armiju. 2. tenkovska armija, kako to piše Karl Heinz Freiser, napredovala je prema Varšavi kao da joj je vrag za petama, bez izviđanja, zaštite bokova, dobre logističke potpore. 30. srpnja general Aleksej Radzijevski, zapovjednik te armije, poslao je radio poruku maršalu Rokossovskom. Poruka je glasila: uskoro ću ostati bez daha. U tom su trenutku njegovu 2. tenkovsku armiju udarile modelove navrat na nos sakupljene pancer divizije, govori dr. Robert Barić s Fakulteta političkih znanosti. Dan kasnije 2 njemačke pancer divizije, dakle Hermann Göring 19. pancer divizija plus dijelovi pancer divizije Viking. Pazite, njemačke pancer divizije nisu dolazile u komadu, one su doslovno ubacivane u borbu kako su dolazili pojedine komponente. Jednostavno izvode sada napad na sovjetski 3. korpus kod Radzimina, dakle 15 km sjeveristočno od Varšave, a njima se 2. i 3. kolovoza pridružuje 4. pancer divizija i SS pancer divizija Totenkopf. Jednostavno, 3. tenkovski korpus to više nije mogao izdržati. 4 svježe njemačke pancer divizije, koje su trebale osigurati istočne prilaze Varšavi i prilaze na rijeci Visla, kreću. I 1. kolovoza, dakle, je ključni trenutak. 8. gardijska armija ipak je uspjela prijeći rijeku Visla južno od Varšave kod Magnusjevica i uspostavila 2. mostobran dužine 15 km i dubine 10 km, što Njemci nisu mogli dopustiti. Se njemačka 9. armija sada našla u teškoj situaciji. U ovim situacijama, dakle, trebalo se sad na svaki način zaustaviti napredovanje sovjetskih snaga i spajanje sa ustanicima u Varšavi. I sada dolazi do odlučnog napada njemačkih pancer divizija kod Prage. Jednostavno, došlo je do toga da je 3. tenkovski korpus kod Okunjeva, probijena je njegova pozadina, on je odsječen od ostatka sovjetskih snaga i u 2. fazi napada 3. tenkovski korpus je kompletno uništen. Nakon toga njemačke pancer divizije odmah se prebacuju napadat na 8. gardijski tenkovski korpus, te godišno na 16. tenkovski korpus. I iako je to prikupljanje trajalo i bilo kompleksno, njemačka ova pancer divizija Hermann Göring je povučena doslovno iz Italije. U svakom slučaju, u subotu 30. srpnja sovjetske snage bile su pred Varšavom. Nekoliko dana kasnije one su zaustavljene, ali model više nije mogao napredovati jer je vidio da se situacija kod Magnusjevica komplicira. Njemci su, dakle, ipak ostvarili svoj cilj, zaustavili su dalje sovjetsko napredovanje i nanijeli Sovjetima jako, jako teške gubitke. Rokossovski je već 5. kolovoza započinje povlačenje 2. tenkovske armije iz borbe jer je jednostavno ona bila u takvom stanju, prešla je onu kulminacijsku točku. Dakle, u svakom operaciji postoji kulminacijska točka u trenutku kada više nema snage za napredovanje i kada se snage moraju prijeći u obranu. To se dogodilo i 2. tenkovskom armiji, ona nije imala očekivanu potporu pješaštva i topništa. Nepovratni gubici su iznosili 155 tenkova T-34, 48 Shermana, 4 Josif Stalin 2, te još barem stotinjak ovih drugih tenkova. Ukupno 418 tenkova i samohodnih topova, ona nije bila više sposobna. Preostale snage sovjetske su tu morale prijeći u obranu jer nisu mogle napredovati s potpore tenkova. To nije označilo kraj borbi.
30. srpnja 1944. dva tenkovska korpusa Crvene armije, 8. gardijski i 3. probili su se do grada Volomina, udaljenog 15 km od Varšave. Tamo su bili zaustavljeni njemačkim protunapadima. Sovjetske trupe napredovale su prethodnih 5 tjedana više od 300 km. Krenuli su od obala rijeka Dnjepra i Dvine i sada su bili na obalama Visle. 1. kolovoza u 16 sati u stanici pripadnici domovinske vojske pod zapovjedništvom generala Tadeuša Bor-Komorovskog krenuli su u napad na njemačke snage u Varšavi. Počeo je Varšavski ustanak. Što je uslijedilo nakon toga, poslušajte u sljedećoj povijesti četvrtkom. Slušali ste povijest četvrtkom. Tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimio Jurica Novosel. Uredio i vodio Dario Špelić. Hrvatski radio 2021. godina.